Dođite na veliki koncert protiv nasilja među mladima u sjećanje na stradalog Miroslava Tunjića. Županja, 5. veljače od 17 sati. Nastupaju Opća opasnost, Ad Astra, Otkazani let i mladi bendovi iz okolice. Subota, 5. veljače u Županji, sportska dvorana osnovne škole Ivana Kozarca. Dođi i ti i podrži akciju protiv nasilja među mladima. Nije svejedno. Nije svejedno. Surovi grade, ajmo svi!